αστή δα με βάλεις. Μεν η τρέβα αστή τσες νιωτούγα. Μεν η τρέβα αστή δα με βάλεις. Μεν η τρέβα αστή δα λιούβα. Недостаеш ми ти, недостаеш ми ти, недостаеш ми ти, недостаеш ми ти. Uvijek je poznato da je Split grad glazbe. Da je tome tako, svjedoče i ove fantastične glazbene manifestacije koje se održavaju u našem gradu pod Marijanom posljednjih godina. Pa evo, odmah za početak moram pitati otkud jednom uglednom splitskom ugostitelju ideja za organizirati jedan fantastičan event San Sustipanske noći? Pa, u trenutku kada smo se odlučili za San Sustipanske noći, iskreno nismo bili ugostitelji. Jel? Prvo smo bili organizatori, pa onda iza toga ugostitelji. U svakom slučaju, mislim, ideja je tu postojala već neko vrijeme, sve se tako nekako odvilo uz koncert Josipe Lisac, koji smo gledali, koji smo htjeli nekako napraviti, a da nije u standardnoj ili dvorani ili na nekom mjestu gdje se već održavaju koncerti. Uvijek nastojimo biti drugačiji, pa smo i u tome nekako probili led i otkrili tu jednu novu lokaciju koja u biti nije nova, nego je ono najromantičnija lokacija, ne u gradu, nego bi rekao čak i u Hrvatskoj. Jel? Ja osobno ne poznajem niti jednu osobu koja se nije barem poljubila na Sustipanu. Tako da, eto, tu da neka priča. Jel? Je li se Sustipan pokazao kao pravo mjesto za koncerte? Je li problem s akustikom ili je sve baš onako kako treba? Baš je sve kako treba, jel? Čak i one vjeverice i oni čvrci daju svoj nekakav doprinos samom koncertu. Moram priznati da je organizacija samog koncerta iz početka bila malo teža, međutim, evo, danas smo se uhodali, to je šesta godina za redom, sve nekako teče puno, puno glađe nego što je bilo u početku. Mi smo malo stariji, mi smo malo pametniji, i izvođače nekako sad gledamo i drugačije. Činjenica je, kao što je već skoro poznato, da mi izvođače biramo na način da, malo sebično onako, dovodimo izvođače koje mi želimo gledati na Sustipanu i eto imamo sreću da i drugi naši sugrađani vole isti tip glazbe kao i mi. 5 godina iza nas, evo nam i 6, u ovih 5 godina stvarno su renomirani glazbenici iz cijele regije ovdje gostovali. Kakve su bile njihove reakcije na tvoj poziv? Pa eto, i tu smo sada došli do situacije da nas izvođači sami zovu i nude nam se na Sustipan. Jako su dobre. Imamo od, ne znam, Amire Medunjanin i Frajli koje kažu da nikad nisu imali tako dobar koncert ni na tako lijepom mjestu. Pričamo, mislim, o Amiri koja je proputovala cijeli svijet i svirala u svakom kutku svijeta. Jel? Isto tako, mislim, od prve godine su reakcije zaista fantastične. Josipa Lisac koja je prve godine prva i na kojoj je temeljen San Sustipanske noći, se oduševila. Ona je znala cijelu povijest samog Sustipana, jel, ispričala je to na koncertu. Stvar je u tome što izvođači zaista vole tako open air, da je mu mirnom tonu, malo intimniji koncert. Iako ima dosta ljudi, realno je koncert dosta intiman, zato i nije velika pozornica. Ne želimo te grandiozne stvari, bolje ostaviti u to nekakvom prirodnom, manjem, intimnijem štihu. Ono što ovu manifestaciju čini posebno, osim samog ambijenta, to je niti se sjedi, niti se pleše, nego svi onako kao na nekom pikniku. Pa je, svega ima u biti. Stvar je u tome što mi otvaramo vrata 2 sata prije i prije samog koncerta. I u tih 2 sata ljudi mogu gledati zalazak sunca, ljudi se mogu malo podružiti. Tu je ovaj DJ koji svira na gramofonskim pločama. Mogu se osvježiti nekakvim pićem i gledati zalazak sunca. To je baš jedan jako bitan segment same manifestacije. U 9:30 standardno počinje koncert, već su svi uljuljani, već su svi ušuškani i u većini slučajeva koncert započne kroz nekakve balade, kako koncert, to je vrijeme odmiče, tako se i atmosfera zagrijava i na kraju više manje skoro svaki koncert završi sa plesom. Ove godine čekaju nas 2 vrhunska koncerta s jednim domaćim bendom i jednim inozemnim bendom.
Da, ove godine posebno sam uzbuđen radi TBF-a. Kažem, znači svake godine mi to biramo na jedan čudan isto tako način. Ja biram jednog izvođača, žena bira drugog izvođača i onda se moramo skupa složiti da je jedan i drugi dobar. Moje je iskreno TBF. Strašno se radujem tom koncertu, već i godinama lovimo i nekako nije bio moment sve do sada. Sada imamo 20 godina od njihovog prvog albuma, što daje još jedan poseban značaj samoj manifestaciji. Što se tiče Bajage, imamo jednu drugačiju priču. Nije standardna priča, nije standardan koncert, već će započeti i svirati će pjesme koje nema inače gdje baš svirati, jer se radi o baladama, jel? Tako da njemu je isto tako, on je dosta uzbuđen upravo zbog toga što će izvoditi pjesme koje često ne izvodi. Jel? A i dugo nije bio u Splitu? Da, nije bio, već skoro, ja mislim, 2 godine u Splitu, a prije toga isto par godina bilo prošlo. I uglavnom, mislim da će to biti jedna odlična i jako uspješna godina, jer su karte zaista pri kraju. Jel? Evo, rekao si, jedan koncert biraš ti izvođača, jedan koncert bira žena izvođača, s obzirom da klinci sad već rastu, hoće li možda biti do proširenja same manifestacije, jer sad će čeri sin ti birat koji su izvođači, pa možda pređemo na 3 ili 4 dana? Ne, prije ćemo se mi mora maknuti njima, jel? Evo, lani, recimo, frajle su upravo ideja Malene Ele, koja je upirala po tome da budu frajle, i nekako smo, usudili se, i dobro da jesmo, jer zaista je bio poseban ambijent i poseban koncert. Rekao si, karte su pri kraju, mnogi ljudi pitaju, pa daj, sustipan je velik, zašto ograničenje karata, kako to, ne možemo doći do karte? Pa čuti, je velik je sustipan, međutim isto tako želimo zadržati taj intimni jedan dio. Isto tako, jedna stvar, kada ljudi stoje na nogama, jako manje zauzimaju mjesta od dekice na kojoj sjedi dvoje ljudi, to realno uzima nekakvih 4 do 5 mjesta. Međutim, ponavljam, bitno je zadržati tu toplinu i intimu same lokacije, samog festivala koji je od početka takav. Jel? Ajmo onda reći svim našim gledateljima, jesu li zakasnili, imali koja ulaznica za TBF, imali koja ulaznica za Bajagu ili će morat čekati 2018. Pa mislim da će za Bajagu morat čekati 2018. dok za TBF ima ih još malo, jer pošto znate kako to ide u nas, domaći ljudi, u zadnji sekund se kupuju karte, jel? Ali isto tako moram napomenuti da bi bilo dobro da se požure, jer ih ne polako, nego već dosta brzo nestaje. Gdje mogu nabaviti svoje ulaznice? Pa ulaznice ove ilustrirane, lipe, mogu nabaviti u Corto Maltese restoranu tu iza ribarnice. Što se tiče ostalih karata, na sustavima Adria Tiketa i Croatia Tiketa. I još samo ovako radoznalo za kraj, jel se već promišlja ko bi mogao biti sljedeće godine izvođač ili čekamo da završi ova manifestacija pa ćemo tek onda razmišljati o sljedećoj? Ne promišlja se, već znamo koga ćemo dovesti do godine. Naravno, mi to ne smijemo saznati. Naravno. Nedostaješ mi ti. Nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti.